Dobrodošli u Studio 4. Hvala Nišaš i Marija. Dobro jutro vama i gledateljstvo Hrvatske televizije. Dobro jutro. Vi ste bili pripadnik ZNG-a 204. brigade vukovarskih veterana, 350. izvidničko-diverzantske satnije GSHV-a i pripadnik 5. gardijske brigade Sokolovi. Sada se pripremate za parlamentarne izbore. Zbog čega? Pa ne pripremam se samo ja. Postoji niz branitelja i braniteljskih organizacija koje se za to pripremaju. Situacija nakon micanja šatora u Savskoj nije promijenila stanje u braniteljskoj populaciji, a koliko vidimo nije niti u državi. Ove dvije parlamentarne stranke, najveće koje licitiraju sa braniteljima pred svake izbore, vjerovatno će to činiti i ovaj puta. Jedna grupacija hrvatskih branitelja, odnosno veterana ratnih ili hrvatskih vojnika, kako god hoćete, odlučila je izaći sa svojim listama. O tome ćemo nešto u predizbornoj kampanji kazati više, a za sada evo samo informacija. Na načelima prvaštva, naravno. Koga ćete se okupiti za izbore i kako možete pomoći Hrvatskoj? Nadamo se okupiti hrvatski narod. Što se političkog rakursa tiče, dakle, mi ne okupljamo nikog od političkih organizacija. A one, ako žele, neka stanu s nama u stroje. Aha, to je nekakva kao otvorena lista koja se mogu pridružiti ljudi ili... Naravno. I kako mislite pomoći Hrvatskoj? Imate li neki program? Eto, kad dođete do programa, onda mi već 25 godina slušamo o koji kakvim programima prepisuju se. Ja sam mogu vama donijeti od bilo koje stranke ovdje program koji oni već prepisuju 25 godina. Znači, temeljni načelo je hrvatski kruh na hrvatskom stolu sa hrvatskih njiva kroz hrvatsku trgovinu. Mislim da sam tom rečenicom kazao sve. Rekli ste da se nećete priklanjati ni jednoj velikoj stranci. Dakle, ne možemo reći da se skloni ni HDZ-u, ni SDP-u. SDP-u sačuvaj Bože, a HDZ nije ispunio svoje poslanje zbog kojega je hrvatski narod stvorio. Koje stranke su do sada najbolje zastupale interese braniteljske populacije? Bojim se da niti jedna. Niti jedna takva se nije našla? Ne, oni ponašaju se sukladno svojim političkim potrebama. Evo, spomenuli ste bili šator u Savskoj. Jesu li hrvatski branitelji podijeljeni na neki način i trguje li se njima u političke svrhe? Otkad postoji država, otkad je završio Domovinski rat, trguje se sa nama. Odnosno, trguje se sa određenim grupacijama ili sa njima ili uz njih braniteljske populacije. Braniteljska populacija je širok pojam. Međutim, ako uzmete realnost, 1% u početku Domovinskog obrambenog rata i tijekom velikosrpske agresije branio hrvatsku državu. 1% stanovništva. Danas, kad bi uzeli ovih 500.000, bilo bi to otprilike 10-12%. Teško je govoriti ko zastupa interese. Znači, imate 1194 braniteljske udruge. Politika je to napravila u samom početku, nakon završetka Domovinskog obrambenog rata, kako bi podijelila, disperzirala utjecaj, moć hrvatskog vojnika. Treba li biti politike u tom sektoru, dakle, u... Pa gledajte, nama su govorili od početka, znači meni je sad 43 godine, sa 18 godina sam nekih nešto sitno mjeseci otišao u Domovinski rat. Nama su uvijek govorili, maknite se vi od politike, vi ste odradili svoje, mi smo predali državu u ruke partitokratskom sustavu, neću reći demokratskom, koji, eto, vidite, narod živi iz godine u godinu sve lošije i lošije i mi smo odlučili učiniti sve što je u našoj moći da to pokušamo promijeniti. Prošli na ovim izborima ili ne prošli, čuće se za nas još uvijek. Vi ste na izborima već bili? Molim? Vi ste na izborima prethodnima bili? Da, jesam. Pokušali smo na razne opcije. Pokušali smo nezavisnim listama. Pokušali smo uz pravaše razjedinjenje. Pokušali smo kroz akciju za bolju Hrvatsku. Pokušali smo nakon prosvjeda. Problem je u hrvatskom narodu. Ona stara izreka koja kaže, ako narod ne izabere bolje od gorih, bit ćemo isto kao do sada, a bojim se i gore. Trguje li se s braniteljima u političke svrhe? Vidimo, svaka stranka na neki način nastoji... Pa meni je žalosno, recimo, gledajte, ako je neko bio hrvatski branitelj i ako je neko bio časnik ili dočasnik Hrvatske vojske, licitira se sa tim nazivom hrvatski branitelj, on je pomalo islužen. Dakle, mi smo prije svega vojnici. Mi imamo pravilo ili vodi ili slijedi ili se makni s puta. Često se pitaju ljudi zašto, odnosno nas, pozivaju kako nije mjesto vojnicima u politici. Pa ja bih volio da pogledaju malo Izrael, SAD i druge zemlje koje, jeli, su uspješne nacije. Kako gledate na ovaj posljednji mandat sada tehničkog ministra branitelja? Je li doduše dosta kratak? Je li uspio što god promijeniti? Pokušavaju se i oformljene su neke, rekao bih to, okrugli stolovi i grupe ljudi iz braniteljskih udruga koje bi trebali promijeniti
dio toga zakona ili zakon u cijelosti. Međutim, ono što se napravilo prvenstveno mediji i ova vaša kuća, to je da se oblatilo ime hrvatskog branitelja i nas, hrvatski narod, zbog medija doživljava kao da smo kladioničari, kao da smo pijanci, kao da smo bezvredni dio populacije, kao da smo teret hrvatskog društva. Nitko od vas u nikakvoj emisiji ne kaže da smo mi temelj hrvatskog društva, odnosno države novonastale. Pa često. Za razliku od drugova iz komiteta, ili lijevih, ili plavih, ili crvenih, koji, evo, ni novi predsjednik HDZ-a nije branio hrvatsku državu, a Milanović isto tako nije. I sad će oni nama držati slovo kako država treba izgledati. Koji su po vama najveći problemi Hrvatske? Pa najveći je nedostatak nacionalne svijesti i savjesti, prije svega. To je ubijeno kroz te različite, kažem, mediji tu igraju veliku ulogu. Hrvatska, nažalost, nema nekakve svoje medije, svi su pod kontrolom ovih ili onih, ili izvane, ili se moraju povoditi nekakvim politikama i tim evropskim tijekovima. Evo vam posljednji ovi izbori koji jesu, dakle, oni kažu mi smo desni centar, mi smo lijevi centar. Mi bismo ovako vojnici rekli, aj vi lijevi maknite se lijevo, vi desni iz centra maknite se desno, pa da narod prođe naprijed. Jer ovakvim načinom i ponašanjem te partitokracije, ja ne vjerujem da će se promijeniti išto kogod da dođe na vlast. A procjena je naša nekako ovako realna, došao SDP ili HDZ, za 6 mjeseci do 10 će vam biti ponovo izbori. Jer narod polako počinje progledavati i rasipat će se ti glasove. Mnogi će kazati da ćemo i mi rasipati glasove. I mnogi kažu i pitaju, dobro, ali vi znate što biste odgovorili na pitanje kad bi vas HDZ optužio da oduzimate njihove glasove? Jer nam je bliži, recimo, HDZ nego SDP ili neke druge stranke. Pa vi ste imali svoju priliku. Zahvaljujem vama i gospođi Heleni koji su eto smijenili. I dopustite mi da pozdravim sve naše čuvare domovine. Starohrvatskim pozdravom. Bogu vjerni za dom spremni. Evo, mi se ispričavamo zbog ovoga, jer ćemo sad mi imati problema. Nećete imati problema. Toliko od ovog razgovora.